Draga Dorotea, pjesma i glazba sastavni su dio vjeronaučne nastave, pa ću te zamoliti da nam kao članica skupine za glazbenu kulturu i razrednu nastavu evo daš nekoliko savjeta kako što bolje uvesti djecu u svijet glazbe u prvom razredu osnovne škole. Da bi se djeca upoznala s glazbom, trebaju ju slušati i trebaju pjevati. Da bi se glas pravilno razvijao, mora se njegovati i čuvati. Glas se oštećuje vikanjem i pjevanjem previsokih ili predubokih tonova. Pri odabiru pjesme trebamo paziti da pjesma odgovara dječjem klasu. Po prilici djeca pjevaju u prvoj oktavi. Hvala puno. Evo, ima puno vježbi pravilnog disanja i zapravo pravilno disanje je nekakva osnova i početak prije svakoga pjevanja. Možeš li nam možda objasniti, pa evo možda i pokazati, pa samo jedan način vježbu kao primjer? Prije pjevanja učenici moraju uspravno sjesti ili još bolje ustati i pravilno disati. Zrak treba duboko udahnuti, ali pri tome se ne smije tijelo ukočiti ili podignuti ramena. Treba dakle biti uspravan, ali i opušten. Zatim se zrak udahne, zadrži i lagano ispušta. Ovako, dakle udah i lagano ispuštati. Pri ispuštanju zraka nastaje ton. Pri pjevanju ne smije se ni vikati ni vrištati jer to također oštećuje glasnice. Ove vježbe disanja zapravo mogu poslužiti svima nama učiteljima jer i nama je glas osnovni alat, zar ne? Tako je, i dok govorimo vrlo često govorimo iz grla, a na taj način oštećujemo glasivnice i onda nastane promuklost ili oštećenja na glasivnicama i ne možemo dugo niti dobro govoriti. Da, evo upravo to se često događa mnogima na početku školske godine, tako da bi nam vježbe disanja zasigurno svima dobro pomogle, a tu se naravno onda možemo obratiti učiteljima, profesorima glazbene kulture, je li tako? Da, oni su tome stručnjaci. Odlično. Postoje načini kako pravilno i dobro naučiti pjevati pjesmu. Pa možeš li nam navesti neke od njih? U prvom razredu učenici uče pjesmu bez postavanja nota, to znači po sluhu. Da bi naučili pjesmu, prvo se moraju upoznati s tekstom pjesme, a tek nakon toga uče melodiju, odnosno pjevati cijelu pjesmu. Ako je pjesma učenicima nova i nisu ju se prije čuli melodiju, bilo bi dobro pjesmu učiti igrom jeke. Igra jeka se igra tako da učitelj otpjeva jedan kratak dio, a učenici ju odmah ponove bez stajanja kao jeka. Tako se za redom uči fraza po fraza, dio po dio, dok se ne dođe do kraja pjesme. Nakon toga se pjesma pjeva u cjelini, s time što učitelj pjeva, a učenici pjevaju zajedno s njim. Ako je melodija pjesme već poznata učenicima, onda se može učiti igrom lovca. Učitelj daje intonaciju, počne pjevati, a učenici pjevaju s njime i na taj način uče pjesmu. Pjesma se naravno mora ponoviti nekoliko puta dok ju učenici ne nauče. I naravno prije pjevanja pjesme zapravo učitelji bi trebali dati intonaciju učenicima. Tako? Naravno, kako bi svi počeli pjevati na istom tonu. Da se ne dogodi da neki počnu previsoko, neki preduboko i onda ne mogu dobro pjevati i na taj način oštećuju glas. Bilo bi lijepo kada bi učitelji i svirali neki instrument za vrijeme pjevanja. Odlično. Djeca, osobito nižih razreda, jako vole pjevati. Kako im možemo pomoći evo na svim satima zapravo da pjevaju što bolje i razvijaju osjećaj za glazbu,
i da samu pjesmu zapravo dožive što bolje. Poželjno je učenike što češće izlagati dobroj glazbi. Preporuča se pjevati i slušati istu kompoziciju više puta na nekoliko sati za redom kako bi učenici bolje upoznali. Pri svakom novom pjevanju ili slušanju učenici će doživjeti pjesmu na novi način ili kompoziciju za slušanje i na taj se način povezati s njom. Zapravo što više učenici slušaju jednu pjesmu, to je više i zavole. Pa tako, jako je važno dakle, da u školi čuju što više dobre i kvalitetne glazbe, zar ne? Tako je. I isto tako, pri prvom slušanju učenici ne mogu odmah doživjeti glazbu u cjelini, a s ponovnim slušanjem ju prihvate i zavole. Ne, odlično. Znači, mi možemo utjecati također na njihov glazbeni ukus, da ih ne prepustimo samo evo možda medijima i onome što ih okružuje u dakle, njihovoj sredini. Tako je, samo izlaganjem dobre i kvalitetne glazbi učenici mogu prvo upoznati, a onda s vremenom i zavoljeti. Draga Dorotea, hvala ti puno na ovom razgovoru. Sigurna sam da će tvoji savjeti pomoći svim učiteljima u druženju s glazbom. Hvala i veselim se druženju s glazbom.